Razglas je definitivno jedno od najljepših iskustava u mom životu koje ću zasigurno pamtiti cijeli život i koje bi preporučila svakom studentu. Novim razmjenama sam doživio mnoge nezaboravne trenutke, okružene ljudima iz cijelog svijeta. Moja iskustva su većinom pozitivna, naravno kao i većini mojih kolega koji su bili sa mnom. Ja sam Amra Hadžić i bila sam na Erasmus razmjeni u Poitiersu u Francuskoj 2019. godine i u Mariboru u Sloveniji 2021. godine. Pozdrav, ja sam Filip Popović, student druge godine talijanskog i engleskog jezika i književnosti. Trenutno sam na studentskoj mobilnosti u sveučilištu Paderborn koji se nalazi u Njemačkoj. Pozdrav svima, ja sam Katarina Radovčić, studentica Filozofskog fakulteta ovdje na sveučilištu u Mostaru. Prošle sam semestar sudjelovala u Erasmus programu studentske razmjene u gradu Santiago de Compostela na sjeverozapadu Španjolske. Na Erasmusu ne možete ništa izgubiti, naprotiv možete dobiti puno više nego što ste očekivali. Erasmus je pomicanje vlastitih granica, izlazak iz komfort zone, nezaboravno putovanja, predivne uspomene, neizmjena sreća i prijateljstva za cijeli život. Ipak me najviše je dojmilo mogućnost putovanja, jer studenti uglavnom misle da nemaju vremena za to, što nije istina. S prijateljima sam proputovao mnoge zemlje i svim avanturistima bi preporučio kad odu na razmjenu da iskoriste mogućnost i putuju. Obje razmjene su bile nezaboravne i definitivno obogatile moj život novim prijateljima, iskustvima, vještinama i predivnim uspomenama. Isprva sam prijavio zimski semestar prošle godine i planirao sam se vratiti prošli mjesec. Dok sam boravio u Paderbornu, brzo sam se upoznao s gradom, sveučilištom i ostalim kolegama koji su došli s različitih strana svijeta. Stvorio sam brojna prijateljstva i ponudila mi se prilika da produžim mobilnost za još jedan semestar, što sam sa zadovoljstvom prihvatio. Santiago je grad visoke kvalitete života i studiranja, čije me sveučilište oduševilo opremljenošću, predivnim profesorima čija sam predavanja imala priliku slušati, te vrijednostima koje promiču koje su meni od velike važnosti. Njihovo sveučilište ima program dosta sličan našem, posebno Filozofski fakultet na kojem sam ja bila, pa se nadam da će ova destinacija dobiti na popularnosti među našim studentima, te da će se suradnja našeg i njihovog sveučilišta uspješno nastaviti dalje. Idite, probajte, putujte, odvažite se i doživite iskustvo života. Svim zainteresiranim, ali onima što još nisu sigurni, preporučam odlazak na razmjenu jer predstavlja jedinstvenu mogućnost da tijekom studija upoznaju nove ljude i mjesta. Često čujem studente kako kažu, razmišljam da se prijavim na neku razmjenu, pa im kažem ne razmišljaj, nego se prijavi, idi, iskoristi priliku jer je to nešto što ćeš pamtiti cijeli život. Preporučujem svima da se obvezno prijave i da se ne boje putovati i istraživati nove kulture i jezike. Studentima preporučam da se odvaže na odlazak na studentsku razmjenu jer je to uistinu iskustvo koje će vas obogatiti i promijeniti vaš pogled na svijet.